Pa ja se evo zahvaljujem policiji, GSS-u i Crvenom križu što organiziraju ovu Ogulinu, ne samo da bi promovirali naše jezero i grad Ogulin, nego i da bi educirali našu djecu o sigurnosti, kako se sigurno ponašati na rijekama i na jezerima, jer nažalost evo svake godine čitamo u vijestima loše vijesti da je neko stradao ili smrtno ili je teško ozlijeđen. To se dogodilo, znam, i ove godine nekoliko slučajeva, tako da to treba prevenirati kako god je moguće. Svakako, svaka aktivnost na jezeru koja se događa će dobiti potporu grada, jer to je i promocija grada i jezera Sabljaci i našeg turizma, tako da svakako će dobiti našu potporu.